U ovakvim okolnostima svaki ušteđeni euro dobro dođe. Ekipa iz naše sljedeće priče zna kako uštedjeti na računima za struju. Bolja Hrvatska. Priča ide ovako. Ivan i Alen, dva doktoranda sfera koja vidite na našem videozidu, shvatila su da postoji prostor za uštede na energentima. Bazili su se na posao i razvili uređaj koji prati potrošnju struje. Što i kako? Sve će nam objasniti u sljedeće dvije minute. Otvaranje računa glavobolja, plaćanje još veća. Posebno u vrijeme kada skače cijena energenata. E tu u priču uskače ovaj dvojac sfera. Kažu, znaju kako uštedjeti struju. Sva pamet stane u ovu kuticu. Ona se postavi na razvodni ormar kraj osigurača. I onda korisnik može preko naše aplikacije pristupiti tim trenutnim mjerenjima, vidi što se trenutno događa. Znači, ako upali svjetlo, onda vidi kako se povećala potrošnja. Ako upali pećnicu, vidi da se puno više povećala potrošnja. Kako funkcionira, pokazali su nam iz prve ruke, u kuhinji. Ivan će nam onda upaliti mikrovalnu. Dobro. Evo, ovdje je prikaz mjerenja u realnom vremenu. U trenutku kad Ivan upali mikrovalnu, vidit će se nagli porast potrošnje. Možete ovako vidjeti na grafu, to je možda ovako bolje za korisnike. I sad će pasti jer je ugasio. Evo ga, da, je. Eto. I tako sve podatke za svaki uređaj šalju vama, jel? Tako, za svaki. Jedan od primjera kako smo uspjeli ostvariti uštede, vidjeli smo da se aparat za kavu, da se pali preko noći i onda smo ga počeli gasiti. Znači, papao je struju potajice. Da, da. Uvijek ima prostora za uštedu. Prosječno je 10% što se može uštediti. Neki ljudi mogu i puno više, mogu do 30-40%, ovisi koliko, kako se trenutno ponašaju. Može se koristiti i u kućanstvima, ali više ciljaju na poduzetnike. S obzirom da su njihovi troškovi značajni i s obzirom da poduzetnici plaćaju nekakve stavke na svom računu za električnu energiju koju kućanstva ne plaćaju, imamo više prostora kako uštediti kod njih. Iako ovo još nije komercijalan proizvod, interesa i tekako ima. Sljedeći korak je dati se u lov na investitore. Želimo se više baviti ovime, a investicija je ono što će nam to omogućiti da taj naš proizvod što brže razvijemo i da izgradimo biznis. Ko god želi napraviti nešto novo i drugačije, mora sam gurati i boriti se. Ne znam kako je na drugim mjestima, ali na Feru baš smo dobili podršku. Voditelj inkubatora na Feru nam kaže, ova priča ima velik potencijal. Doći do investitora u ova vremena nije najlakše, ali opet za dobre rješenja uvijek ima novaca. Tako da ja čvrsto vjerujem da u narednih godinu dvije su dečki vrlo zreli za dobiti jednu veliku investiciju koja ima potrebna za razvoj proizvoda. Trenutačno rade kao doktorandi na Feru, a kako skupa kreću u poduzetničke vode, stalno su skupa. Često kažu da startup da je to kao brak na određeno, pa bi se moglo to tako nazvati. Pa ljute li se supruge budući da ste non stop skupa? Podržavaju supruge, razumiju. Cijela priča je made in Croatia. Tko zna, možda za koju godinu budemo vadili ove kadrove iz arhive za vijest o velikoj investiciji. Ne bi nam bilo prvi put.